Osnovna škola Čavle dobila je novi krov. Osim što on više ne proknjišnjava, on je sada i ekološki prihvatljiv. Problem je krova već dugo godina, znači postupno smo u nekoliko faza išli u sanaciju krova. Prva faza bila je istočni dio sanacija ravnog dijela, pa zapadni dio sanacija ravnog dijela, a najgori dio i najveći po površini su kosi dijelovi krova i to je kompletno sve izmijenjeno ove godine, znači sve učionice na katu od 101 do 106 pokrivene su sa novim krovom i naravno krovom koji nije azbestni. Riječ je o četvrtoj posljednjoj fazi uređenja krova koja je financirana sredstvima Primorsko-goranske županije. I ovo bi bila jedna četvrta faza ulaganja u krov gdje je sad uloženo 220 tisuća kuna, sve ukupno nekih 700 tisuća kuna u obnovu ovih salonitnih ploča na krovu, ovih kosih krovova kako bi se zapravo sve u skladu da bi krovi bili novi. Samo ove godine županija je za 52 objekta osnovnih i srednjih škola u održavanje i kapitalne projekte uložila gotovo 11 milijuna kuna, a u Čavlima u tijeku je priprema dokumentacije za nadogradnju škole kako bi se nastava mogla odvijati u jednoj smjeni. Općina Čavle sa svojom osnovnom školom je jedna od pet osnovnih škola u županiji Primorsko-goranskoj koja radi u dvije smjene. Ima ukupno 561 učenika i plan je općine, a županija će naravno tu uvijek dati podršku, nadogradnja škole kako bi se naravno prešlo u radom u jednoj smjeni i kako bi rad u školi bio puno kvalitetniji nego što je možda sada u ovom trenutku. U neposrednoj blizini škole niće i novi dječji vrtić, čije se otvorenje očekuje za 2 mjeseca. Događa se jedan odgojno-obrazovni centar gdje na jednom mjestu koncentrirani su svi sadržaji za one najmlađe od jasličke dobi pa skroz ovih osmaša koji već napuštaju naše područje radi školovanja. Primorsko-goranska županija donirala je općini Čavle iznos od 380 tisuća kuna, što će se pri dovršetku radova na vrtiću utrošiti za uređenje pristupne ceste, školskog igrališta i novog dječjeg parka, a sve kako bi čavljanska djeca dobila pravu dječju oazu u samom centru svoga mjesta.